Sudija! Da vas čujem, navijajte, uživajte, gledajte, pozdravite! Sidi doli, sidi doli! Sidi doli! Sjedi dole, mali! Sjedi doli, evo ide live! Borili su Zekonja Ivana Šakića i Garace Nevena Hrstića. Dobra, dobra. Sljedeća je Zlatonja i... Gdje je sljedeća je Zlatonja od Uvije Hrvačića i... Gdje je sad? Sad je, sad. I Kubrica će... Ko će biti bolji, ko će biti jači u ovoj borbi, u ovoj paru?